2019. godini Fondacija Tuzlanske zajednice provela istraživanje o kvaliteti življenja na području Tuzlanskog kantona u skladu sa globalnim ciljevima održivog razvoja Ujedinjenih naroda. Na osjećaj sigurnosti može utjecati mnogo faktora kao što su strah pojedinca od različitih vrsta kriminala, aktivnosti u zajednici koji stvaraju opći osjećaj sigurnosti, ali i njegovanje povjerenja građana u zajednicu da im u slučaju potrebe može pružiti adekvatnu pomoć i podršku. Javna i lična sigurnost zauzimaju sve veći interes javnosti u proteklom periodu zbog činjenice da veliki broj događaja, nasilništva i narušavanja javnog reda i mira koji kad se dese potresaju cijelu zajednicu. Pored toga, nasilje u porodici više i više postaje javni problem, a sa pitanjem sigurnosti u saobraćaju se susrećemo svakodnevno. Općina Tuzla kao jedna od najvećih u Tuzlanskom kantonu imala je tokom 2018. godine i najveći broj raspoloživih vatrogasaca. Svaki peti prekršaj narušavanja javnog reda i mira u Tuzlanskom kantonu uočen je na području Tuzle. U 2018. godini evidentirani broj napada pasa bio je manji za oko 5% u poređenju sa 2017. godinom. Stanovnici općine Kladanj imaju najveći subjektivni osjećaj sigurnosti. Pozorište mladih Tuzle već 15 godina mjesto je sigurnog odrastanja djece i mladih. Realizovali su brojne projekte, a sa svojim filmom Od gnijezda do zvijezda predstavili su se i na 11. internacionalnim susretima mladih Europe koji nose naziv Bina mira. Dakle, mi smo odlučili da naši krajnji korisnici budu djeca i mladi, jer smo mišljenja da raditi projekte koji se ne dotiču djece i mladi zapravo znači raditi na rješavanju posljedica, dok smo mi u programu radeći sa djecom i mladima zapravo sebi stavili za cilj da radimo na sprečavanju izbijanja određene problematike, odnosno rješavanju uzroka, ako tako smijem reći. Mi smo proteklih 15 godina zaista puno uradili, možda je najvažniji detalj da smo odabrali pozorišnu umjetnost kao sredstvo komunikacije sa publikom, i s druge strane kao sredstvo pomoću kojih odgajamo djecu i mladi u zajednici da budu nosioci promjena. Kako građani doprinose sigurnosti i bezbjednosti? Poštuju zakone. Prijavljuju prekršioce zakona. Poboljšavaju saradnju sa nadležnim institucijama u oblasti sigurnosti. Šire svijest o potrebi poštenog i skromnog življenja. Prema UN globalnim ciljevima održivog razvoja svaka zemlja treba da osigura mir, pravdu i snažne institucije.